Vodim vas kroz jedan moj potpuno običan, kišni i produktivan dan. Malo kuhinje, malo posla za laptopom, obroci i čišćenje jedne tegle bundevice koju sam odlučila spasiti. Sjećate se one moje svijeće? Pokazat ću vam i nekoliko sitnica koje me vraćaju u djetinjstvo. Moje biljke, uspomene i ako volite smirene, realne dane iz mog doma, ostanite do kraja. Mislim da će vam se svidjeti. Vidiš, znate da mene svaki skoro cvijet podsjeća na nekoga. Jutro je, kiša pada, a ja gledam kroz prozor i nekako mi baš paše ovaj mir. Laptop mi je već upaljen, radim na novom videu, ali prvo da sebi i sinu spremim nešto brzo za doručak. Suprug je na poslu, pa smo jutro sami. Dinstam malo povrća, dodajem jaja, ovako jednostavno, na brzinu. Uvijek volim što kod svog posla mogu napraviti pauzu kad meni odgovara. Taj neki mini odmor iskoristim da pripremim svjež doručak prije nego sin ode u školu. Posao mi se stalno mijenja. Nekad snimam, nekad samo montiram, nekad radim sve ostalo što se ne vidi na kameri, a najbitnije mi je da vam moji videi budu ili motivacija ili samo mali bijeg iz svakodnevnice. Sad se vraćam u kuhinju. Miješam skoro gotovo jelo i koristim svoj ručni sjecko koji sam dobila od svekrve. Toliko mi je praktičan, a i uvijek se sjetim nje kad ga koristim. Kroz uspomenu usput ona ima dobro djelo, iako nije više sa nama.
Nakon doručka obavezno provjetrim cijeli stan. To posebno volim kad pada kiša, a snijeg da ne govorim. To mi je najdraže godišnje doba i to znaju svi, i porodica, i prijatelji, i vjerujem mnogi od vas koji me duže gledate. Nakon kućnih obaveza i malo rada na kanalu, vrijeme je da počnem spremati ručak. Armin uskoro stiže s posla, a sin mi je dao ideju prije nego je otišao u školu da napravim rusku ili francusku salatu, kako god je ko zove. Biće nam dovoljno i za večeru kad Benjamin dođe. Ovo ću sada staviti da prokuha. Ovdje se nalazi krompir isjeckan na kockice, grašak i mrkva. Ovaj kukuruz je ovdje već skuhan i njega ću ostaviti ovako da se malo otopi i možda ću ga eventualno samo malo podgrijati. Čisto eto da bude topliji prije serviranja. I njega ću naravno u ovo sve staviti. A ovo nakon što bude gotovo, umjesto salame ću dodati obične hrenovke isjeckane, s obzirom da je to bila sinova želja. Zaboravila sam reći da pripremam rusku salatu. I ovo ću sada sve zajedno staviti da prokuha. I eto, pokrenula sam svoj električni lonac ponovno. Pokrenula sam program za rižu, s tim da je taj program programiran na 12 minuta. Ja sam ga postavila, odnosno podigla na 15 stepeni. Kuham povrće u električnom loncu. Jaja su već gotova pa ih gulim i dok to radim pričam vam malo neke uspomene iz djetinjstva kako smo za Uskrs znali ići kod porodičnih prijatelja i uvijek su to bile lijepe i tople uspomene. I dok čekam da prokuha ono povrće, dok sam gulila ova jaja za rusku salatu, sjetila sam se, odnosno jaja me uvijek podsjete na Uskrse kod naših prijatelja dok sam ja bila mala. Kada sam išla sa svojim roditeljima kod Mladena i Gordane i kada smo sa Vesnom i Zoranom gulili jaja, toga se uvijek sjetim. Kad god ovako skuham jaja, toga se sjetim. I eto, baš me ova jaja vežu neka lijepa sjećanja. I sjećam se kako su nas oni učili kako se pravilno gule jaja, kao kako bi se to brže ogulilo i tako. I to mi je bilo uvijek fascinantno kod njih kad im odemo. Jer to naravno u našoj vjeri u islamu toga nema. I znam ovako da uvijek su nam pokazivali ovako i onda kao to samo spada, samo ova kožica ovdje se oguli, onda samo to sve spada. A eto, meni nekako sad izgleda ne ide dobro nešto. Ona dva sam baš super ogulila, ovo treće jaj ne ide baš. Uglavnom, eto, to sam htjela samo da vam kažem na što me uvijek posjećaju ova kuhana jaja. Bile su to neka lijepa vremena kada su se ljudi družili više nego danas. Danas su ljudi nekako okupirani poslovima, porodicama, nekako previše trčimo za ovim svijetom, a premalo je vremena za druženja
I tako. Evo, to bi trebalo ovako da se uguvi sa ovom kožicom, ali eto, nešto nije išlo od ruke. Sad. Hrpa posuđa čeka da bude poredana u mašinu za suđe. Jaja su gotova. Ogulila sam ih. Sada želim da vam pokažem ovo. Sjećate se one moje svijeće, bundevice. Ja sam nju potrošila. I ono što ću ja uraditi sada sa ovim, kako bih mogla iskoristiti za možda šećer ili za neke bombone, slatkiše, uglavnom da bude posuda neka u kuhinji koju ću koristiti u domu za neke stvari, sitnice. Potrebno je sada ove ostatke svijeće očistiti. Kažu da je najbolje ovo smjestiti u zamrzivač na nekih sat vremena do 2 i onda ukloniti vosak ono koliko je moguće sa kašikom, nožem ili nečim. Sve ono što ostane nakon toga možemo da zagrijemo onako skoro pa prokuhale vode, možemo da zagrijemo i da uspijemo ovo. Znači ne smije biti previše topla kako ovo ne bi popucalo. I onda znači ukloniti te ostatke od eteričnog ulja i od tog voska ostatke sa tim. I ako bi opet ostalo i naravno i taj miris neki koji ima, može se očistiti sa alkoholom, a isto tako soda i ocat će da urade dobar posao, da neutrališu mirise i da očiste. Plus iskoristit ću također i toplu vodu i deterđent za suđe. U mašini za posuđe neću prati, bojim se da bi možda moglo ostati bez ovih boja nekih ili nešto. Uglavnom, eto, ja ću ovo probati da očistim i da ovo koristim u domu. Onako, bit će baš fino u kuhinji. Eto, ostalo je još 6 minuta do završenog posla, odnosno do završenog kuhanja. Ostaju još hrenovke da izrežem na neke sitne komadiće da prokuham, ili ću ih prvo prokuhati pa onda isjeckati na sitne komadiće. I idem sada da donesem kisele krastavce iz prizemlja, da poredam veš na sušenje u prizemlju i još neke sitnice koje trebam obaviti pošto suprug treba uskoro da dođe sa posla. I eto, zaboravila sam spomenuti ovaj ovdje cvjetić koji sam sinoć dobila od moje mame. Ona mi ga davno mladila, pustio je korijenčiće. Možda danas, možda sutra, preko sutra ću da posadim možda u one male saksijice kako bi on pronašao svoje mjesto u našem domu. Ova moja kućna sreća je stvarno napredna. Vidite kolika je ovdje porasla. I morala sam, znate da sam vam tu već rekla da sam stavila ovu dodatnu ovdje saksiju da to bude visočije. Pošto vidite koliko je ovako kad, evo, kako je prekrila. I ja nju stalno šišam, ove dole, ove ovdje ostatke, mislim ovo preko dole što ja to stalno šišam. I uvijek stavim u vodu i tako nekome omladim po potrebi. Evo i ovdje sam isto jednu za sebe ostavila. Na mom radnom stolu se nalazi dvije. Jedna je za moju mamu, a jedna je za moju komšinicu Suadu, koja kada ga je vidjela, zatražila mi je da joj omladim. I što sam ja naravno i uradila. Iskreno moram da vam kažem, ovaj cvijet, znate da mene svaki skoro cvijet podsjeća na nekoga ili nešto, neki događaj. Mene ova kućna sreća podsjeća na moju komšinicu Zumru. To je jedna žena u mom rodnom naselju Đorđevik, gdje smo mi kao djeca stalno provodili dane. Ta žena Zumra, ona stvarno voli cvijeće i kod nje sam prvi put vidjela ovu kućnu sreću i sjećam se kad je mama donijela od nje. Čak mislim da je mama imala vani napolju ovu kućnu sreću, uspijevala je
u bašti, u vrtu, kako god hoćete. Uglavnom, ovaj cvijet mene posjeća na Zumru. I eto, na te neke dane iz djetinjstva, kada smo se igrali kod nje, ja i moje drugarice, moja sestra Dženana i tako. Ona je uvijek uživala da sakuplja djecu oko sebe. I uvijek u njenom vrtu, u njenoj kući, uvijek smo voljeli da je posjetimo i kod nje je uvijek bilo nekih životinjica slatkih poput zečeva. I stalno smo voljeli kao djeca da visimo kod Zumre. Je li ovo sorner vino? Ja. Pa je otvori, ne mogu otvoriti. I njihovi izgledaju, čini mi se, dobri. Mirišu. I za kraj, staklena bundarica bila je u zamrzivaču da se vosak lakše skine i sad je fino sređujem da mi posluži kao teglica za kolačiće, bombone ili nešto. Volim ovakve kišne produktivne dane u kući, baš kao danas, i nadam se da ste uživali.